Evo, kao što sam obećao, 1000 kapa sam donio u Vukovar i tu budu sad podijeljene. Ljudi, neka si uzmu kapu, ko hoće i više njih. Bitno da se to podijeli, da se vidi da nas se ima. Evo, Tagljan je stajao doma na tavanu. Tu nek si svaki uzme ko hoće i onda da budu ljudi imali na pohodu, na mimohodu kape, jer čini se da bude kiša. Pogledajte malo kakve su oblake. Evo iza. Evo, ja krećem dalje u dijeljenje svojih kapa. U svakoj kapi je moja slika. Markovčić Robert za predsjednika. I piše unutra: spasi sa mnom hrvatsku grudu od uništenja i hrvatski narod od istrebljenja. Evo, sad se idemo mi dalje. Evo, kolona sjećanja je počela, prolazi iza mene po mostu. Ja sam uspio podijeliti 1000 kapa i sada neću sudjelovati u tom mimohodu, zato jer smatram da bi to bilo licemjerno od mene. Zadnji puta kad sam bio tu, dok je bio mimohod, tjedan puta su moji suborci psovali na bivšeg ministra branitelja, koji je njima 30% njihovih penzija ukinuo. I dok su ga tu sreli, onda su se išli sa njime slikati u mjesto da mu barem vele šta ga ide. Isti taj ministar branitelja je kao mladić tu iz Vukovara se ugurao u autobus pun žena i djece, čak je i žene gurao van da bude mjesto za njega, da može pobjeći iz Vukovara, dok se njegovi vršnjaki se tu borili. Tako da ne sudjelujem sad u mimohodu u koloni sjećanja, zato jer bude predvođena opet od osoba iz vlade kojima nije mjesto tu, i da bi žrtve Vukovara znale tko njima sve tu dolazi, Boga mi, one bi se u grobu ukretale. Još jedan puta da zahvalim što mi poklonili one kape, onih 1000 komada koje sam podijelio. Podijelio sam to ljudima koji s njim dolaze i morate znati da je ipak to lijepa gesta od svih. Branitelji kao takvi, kao ja, već su ostarjeli. Rat je 27 godina iza nas i mi više nismo u onoj kondiciji kao što smo bili sa 20 godina. A ovi mladi koji dolaze iza nas nisu isto u toj formi, zato je većinom vlada pacifizam i nisu u tom broju sposobni obraniti domovinu, a kamoli samog sebe. Tako da je bilo moje dijeljenje mojih kapa jedna gesta da isto dam neki svoj doprinos, da nešto dam, a ne da nešto uzmem. Gdje smo ono stali? Da, točno. Ona je tu još onaj faktor lažni branitelji. Ta grupacija isto uništila sliku nas branitelja, zato jesu se mnogi koji su zaslužili ubacili onda u branitelje, dobivaju 20 godina već penziju koju ne zaslužio, i sad kad su već stari, dok više nisu za tržište rada, onda moraju glumiti nekakve invalide da bi opravdali što uzimaju taj novac koji im sjedne svaki mjesec na banku, a nije opravdan. To je isto kak i sa onim partizanima nakon Drugog svjetskog rata. Bilo je dovoljno da se nađu tri lopova i jedna druga veli da je bio u ratu, i odmah su svi dobili partizanske penzije. Žalosno je i da Vukovar zaživi samo ovih dana i svi se ne budemo sad razbježali kao rakova djeca, a to Vukovar ne zaslužuje. Isto tako i Vukovar ne zaslužuje da je tu Tuđmanova bista, jer koliko sam ja čuo u ratu je Tuđman izdao Vukovara i da je kriv za smrt mnogo nevinih žrtava. Tu sad daje se počast žrtvama Vukovara, a pitam se ko bude nama dao neku počast, jer kako se čini bude cijela Hrvatska završila kao Vukovar ako budu naši političari vladali idućih 5 godina onako kao što vladaju. I onda više ne bude nikoga koji se bude prisjetio nas. A
a da se to spriječi, moramo bar mi koji smo još pri zdravoj pameti pokazati da smo djelovali koliko je to u sklopu naših mogućnosti. Eto, vjetar jako puše, idem ja dalje vidjeti da li mogu gore na vodotoren, da posnimam od zgor Vukovar.